Želja nam je navijačima Osijeka i našim simpatizerima predstaviti novo lice među bijeloplavima, to je Nikola Janjić. Nikola, ugovor si potpisao još u zimu, ali si ostao u Sutjesci na posudbi, osvojio titulu prvaka i evo te u našem klubu. Želimo ti dobrodošlicu. Kako se osjećaš? Hvala puno. Pa odlično, stvarno je prvi utisak odličan što se toga tiče i igrači i treneri i svi. Ljudi u klubu su me odlično prihvatili, mnogo mi je drago zbog toga jer bio veliki pritisak u početku jer zato što prvi put prelazim u drugi klub, nisam u svom gradu, tako da bilo je malo u mojoj glavi kako ću se snaći i tako sve, ali stvarno svi su me dočekali odlično i mnogo mi je drago zbog toga. Dobro si se snašao od samog početka, želiš se nametnuti, to je u ostalom sportski sasvim prirodno, gledao si Osijek tijekom sezone, uvijek si koristio priliku u TV prijenosu vidjeti što to mogu i znaju tvoji budući su igrači, evo sada su aktualni. Pa jeste, naravno da je svakom igraču cilj da se nametne i da igra i da bude tu. Gledao sam, pratio sam Osijek pola godine dokle sam bio u Nikšiću. Stvarno što se toga tiče i dok je bilo zanimljivo, dok su bili u trci za titulu, što mi je mnogo bilo drago, onda sam navijao i gledao, ali ako oni nisu uspjeli možda da osvoje titulu prošle godine, možda možemo zajedno s svim snagama ove godine da pokušamo. Da, složio bih se i velika je to želja svih navijača Osijeka. Ajmo te malo pobliže njima i predstaviti gdje si započeo svoju profesionalnu karijeru. Pa počeo sam se bavim fudbalom sa 7 godina, to je bio jedan manji klub, Anderba se zvao. Tu sam naučio osnovne tehnike fudbala, što bi se reklo. I sa 15 godina sam prešao u fudbalski klub Sutiska i gdje sam potpisao prvi svoj ugovor stipendijski. Bio sam prošao sam mlađe kategorije mladinaca, ali odmah posle godinu dana sam prebačen pri prvom timu. U početku je to bila borba za mjesto, pošto je bilo mnogo tu iskusnih igrača i opet to mi je tad bio prvi put da treniram sa profesionalcima jer svima je želja da kad dođete na stadion da igrate za svoj klub. Tako da i tu je bio neki određeni pritisak, ali malo po malo došao sam do ovdje gdje sam sad. Možeš igrati na više pozicija, međutim najčešće si na mjestu desnoga krila. Sutjeska je to znala iskoristiti na najbolji mogući način. Dao si svoj velik doprinos osvajanju naslova prvaka Crne Gore. Pa jeste, to je sve do trenera kako on mene vidi. Igrao sam na raznim pozicijama. Počeo sam na livom beku, zatim sam u zadnjem u ovoj godini igrao desno krilo u klubu, a u reprezentaciji sam bio standardni vezni igrač. To je sve do trenera kako on vidi moje mogućnosti, moj kvalitet i prema svom osjećaju stavlja me na određenoj poziciji. I lijeva i desna noga, znači onako koja je ipak jača, dakako da se moraš u ozbiljnom nogometu služiti sa oba dvije jer je igra sve brža. Jeste, naravno, pogotovo kad sam došao ovdje vidio sam da je mnogo brža igra i da mi trebaju oba dvije noge, ali lijeva je mnogo jača što se toga tiče. Standardni si mladi reprezentativac Crne Gore, jedan od najboljih, najistaknutijih igrača u toj selekciji, a imaš i 15 minuta za najbolju nacionalnu vrstu svoje domovine protiv Grčke kada si dobio poziv i siguran sam da ti je to jedan od najljepših trenutaka u karijeri. Pa, prošao sam sve kategorije crnogorske reprezentacije, naravno je najveći vrhunac taj poziv za A selekciju gdje su mnogo iskusni igrači kao što su Jovetić i Savić, gdje sam imao priliku da treniram s njima i da dobijem neke savjete od njih, tako da mi je mnogo drago i nadam se da će biti još mnogo toga. Hrvatska liga je realno govoreći jača od crnogorske, to nije upitno i svjestan si te činjenice da će ovdje razina igara morati biti i još i veća u odnosu na ono što si imao do sada, ali s druge strane veliki izazov za tebe. Pa naravno, već i samim prvim treningom sam vidio da je mnogo jače radi u klubu nego gdje sam bio. I naravno da je liga mnogo jača samim tim gdje ima mnogo velikih imena koja igraju i da je tu samo desetak klubova koji su svaki podjednako jaki, da nema
neke malo možda lakše utakmice gdje možete da se osjeća opuštenije kao što bi bilo možda u Crnoj Gori. Tako da svaki trening treba biti 100% fokusiran na to i na utakmicu naravno. Kakva su ti vlastita očekivanja i osobno, a isto tako i momčadski, što želiš ostvariti sa Osijekom? Sigurno da Osijek je klub koji ima velike ambicije, a meni to odgovara jer ja sam igrač koji voli izazove i nadam se da ćemo osvojiti makar jednu pehar ove godine. Na kraju našeg razgovora vjerujem da imaš što poručiti i navijačima, oni tek trebaju bolje upoznati, ali ovako prije samog početka sezone, koja bi to bila poruka Nikole Janjića svima koji navijaju za Osijek? Pa sigurno da nastave da nas podržavaju sa tribina, jer mislim da ove godine imamo dosta toga da pokažemo. Želimo ti puno sreće, puno uspjeha i dobrih nastupa u redovima nogometnog kluba Osijek. Uvjereni smo da ćeš se dobro snaći, a na tebi je sve ostalo. Hvala puno na lijepim riječima i hvala vam na razgovor.